Dakle, američki State Department je svojevremeno uputio diplomatsku notu Hrvatskom ministarstvu vanjskih poslova s upozorenjem da u roku od 10 dana traže da Amir Muharemi napusti diplomatsku dužnost u Ujedinjenim narodima ili će ga protjerati iz Sjedinjenih Američkih Država. Da li je to bio zvaničan zahtjev Sjedinjenih Država? Da, da, to se zna, to nije neka tajna. Prije toga, recimo, postoji dosije o Muharemijevoj vezi sa kriminalnim klanom Osmani, također dosije hrvatskih obavještajnih službi koji ja koristim u pisanju ove knjige. Amir Muharemi je, recimo, skrivao i hrvatskog bjegunca pred hrvatskim pravosuđem, osuđenog kriminalca Hrvoja Petrača, dakle pripadnika organiziranog kriminalnog miljea. U vrijeme kada je Petrač bio u bijegu, Amir Muharemi je bio hrvatski veleposlanik u Ankari. Petrač se skrivao u zgradi veleposlanstva Republike Hrvatske u Ankari kod tadašnjeg veleposlanika Muharemija u vrijeme kada hrvatsko pravosuđe za njime raspisuje međunarodnu tjeralicu. I takvi, dakle, takvi pripadnici krim miljea su bili visoko u vlasti. Vi morate znati, kod nas šef ureda predsjednika, što je Amir Muharemi bio 2 godine, šef ureda predsjednika Mesića, šef ureda predsjednika ima primjerice jedno od najvećih, najviših obavještajnih ovlaštenja. On ima pristup gotovo svim podacima, obavještajnim procjenama, analizama, dnevnim briefinzima, kao i predsjednik Republike. I kada na tom mjestu imate pripadnika kriminalnog klana Osmani, morate priznati da je to u najmanju ruku malo čudno, za mene kao novinara zastrašujuće zapravo. Koliko su pouzdane te informacije? To su informacije, pazite, dakle, kada Amir Muharemi trebao dobiti sigurnosnu procjenu da bi došao u ured predsjednika, jedan operativac sigurnosno-obavještajne agencije je dobio zaduženje da napravi sigurnosnu procjenu za Amira Muharemija. Sačinio je 2 izvješća. Oba izvješća su bila negativna. U njima je točno mapirao veze Amira Muharemija sa kriminalnim klanom Osmani i veze Amira Muharemija sa organiziranim kriminalnim miljeom u Hrvatskoj. Točno po imence s kim je povezan, u kojim kriminalnim aktivnostima sudjeluje. Utvrđeno je, u tom izvješću je recimo SOA utvrdila i da je Muharemi skrivao bjegunca Petrača u zgradi veleposlanstva Republike Hrvatske u Ankari. Taj operativac je zbog negativne sigurnosne procjene za Muharemija dobio otkaz. Kasnije ga je sud vratio na posao. Muharemi je, Tomislav Karamarko je naredio da se ta 2 izvješća stave na stranu i da se za Muharemija izda pozitivna procjena na jednoj jedinoj stranici, na jednom jedinom listu papira. Ajde da se vratimo na 2001. godinu. Tada je vlasnik Nacionala Ivo Pukanić počeo da piše o duvanskoj mafiji, kao glavne organizatore tog posla, označio ljude iz samog vrha crnogorskog establishmenta, odnosno, da budem precizniji, tadašnjeg premijera Mila Đukanovića. 2001. je bitna i zbog toga što tada Središnji ured Interpola inzistira kod hrvatskih vlasti da se pokrene istraga o duhanskoj mafiji. Međutim, ono što malo ljudi na Balkanu zna, ne o duhanskoj mafiji u Crnoj Gori, nego o duhanskoj mafiji u Hrvatskoj. I Središnji ured Interpola, na traženje nekoliko zemalja, traži da hrvatski istražni organi, prije svega tada uspostavljeni USKOK, Ured za suzbijanje korupcije i organiziranog kriminala, da istraži vrh duhanske mafije na Balkanu. Znate koga je tada Interpol identificirao kao vrh duhanske mafije na Balkanu? Ne ni Mila Đukanovića, ni Stanka Subotića, ni nekakve treće, nego Hrvoja Petrača. Dakle, čovjeka koji je bio čovjek hrvatskog režima, šefa kriminalnog podzemlja u Zagrebu, koji je bez daljnjega bio usko povezan sa političkim strukturama HDZ-a 90-ih i za HDZ je prao kroz kriminalne aktivnosti određeni novac. Upravo Hrvoja Petrača Interpol identificira kao šefa duhanske mafije na Balkanu i traži protiv njega istragu. Znate koja je druga osoba koja se našla na tom popisu, na tom dokumentu? Ratko Knežević. Interpol tada upućuje dopis USKOK-u, hrvatskom USKOK-u i sektoru kriminalističke policije Ministarstva unutarnjih poslova Republike Hrvatske i traži da se provede istraga protiv Hrvoja Petrača, Ratka Kneževića i drugih, dakle tu ima 20 osoba sve skupa, među inim i neki britanski državljani, na okolnosti međunarodnog krijumčarenja cigareta. Da li je riječ o zvaničnom dopisu Interpola, odnosno da li je sa tim dopisom upoznat vrh hrvatske policije i vrh hrvatske obavještajne službe? Da. Ne, dakle, samo to postoji i vrh hrvatske politike. Tako. Ja taj dokument koristim u pisanju ove knjige.
postoji cijela prepiska. Na tu inicijativu iz Interpola Hrvatska u prvom trenutku odgovara pozitivno. I MUP, ja čak imam kasnije dokumente, dakle, sektor kriminalističke policije Ministarstva unutarnjih poslova Hrvatske 2001. pokreće inicijalno istrage, utvrđuje da su inicijalne informacije Interpola vjerodostojne i točne i da su doista Petrač, Knežević i ostali sudjelovali u međunarodnom lancu krijumčarenja cigareta, da postoje tajni pogoni, ilegalni pogoni tvornice duhana Rovinj na nekoliko lokacija u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini u kojima se proizvode cigarete za međunarodno crno tržište i da je na čelu te organizacije i na čelu te mreže upravo Hrvoje Petrač. Prisluškuju se svi telefoni Hrvoja Petrača, Ratka Kneževića i drugih u tom lancu. Dakle, na tom dokumentu kojeg ja imam čak pišu i brojevi telefona koji su prisluškivani, svi njihovi kontakti s kojim osobama i tako dalje. Šta se desilo sa tom istragom? Zašto? Sada sam vam htio reći. Dakle, tadašnji ravnatelj Željko Žganjer naređuje tu istragu i u tom trenutku Pukanić kreće sa nacionalovom kampanjom o duhanskoj mafiji na Balkanu. Istovremeno, Nacional kreće sa kampanjom protiv ravnatelja USKOK-a Željka Žganjera. Stvara se klima u kojoj Željko Žganjer nakon nekoliko mjeseci bude prisiljen podnijeti ostavku na dužnost. Doslovno je ucijenjen. Glavni državni odvjetnik ga je pozvao i rekao: imaš par sati da podneseš ostavku ili ću te ja smijeniti. Zbog čega? Zato što je dirnuo gdje nije smio. Tražio je istragu protiv Hrvoja Petrača. Hrvoje Petrač je bio povezan s državnim vrhom i ta istraga bi otišla predaleko. Na osnovu čega to tvrdite? Znate koji je moj glavni sugovornik bio kada sam provjeravao istinitost svih ovih tvrdnji o Petraču, o tvornici duhana Rovinj, o međunarodnom krijumčarenju cigarete? Predsjednik sindikata Carine Hrvatske, gospodin Željko Popović. On je meni opisivao kako TDR-ovi šleperi dolaze na carinu, carina dobiva telefonski nalog ministra financija za takozvani slobodni provoz preko granice da dignu rampe. Slobodni provoz preko granice u hrvatskim zakonima ne postoji. Da li se neko danas bavi tom istragom? Ne. Koliko ja znam, od istražnih tijela ne. Od novinara se bavim jedino ja. Čovjek koji se najviše eksponirao u optužbama na račun Crne Gore i upravo gospodina Đukanovića je Ratko Knežević. Ratko Knežević koji je u sudskom procesu u Zagrebu tvrdio da iza likvidacije stoji vrh crnogorskog establishmenta. Ratko Knežević se pojavio kao ključni svjedok optužbe u slučaju Pukanić pred Županijskim sudom u Zagrebu, to je istina. Međutim, ono što mediji nisu vjerodostojno prenijeli je ono što je zapravo Knežević rekao na tom suđenju. On jest teretio Đukanovića i crnogorski politički vrh za organizirani kriminal, ali 21 put tijekom njegovog trosatnog svjedočenja je njemu postavljeno pitanje: gospodine Kneževiću, imate li vi izravna i neposredna saznanja o tome tko je naručio, tko je planirao, tko je organizirao, tko je platio i tko je izvršio Pukanićevo ubojstvo? Na to pitanje Ratko Knežević je 21 put odgovorio: nemam neposrednih i izravnih saznanja. Čime je zapravo priznao da je cijela njegova konstrukcija u kojoj je on tvrdio da je naručitelj ubojstva Milo Đukanović, Stanko Subotić i slični, on je priznao da zapravo o tome pojma nema. Kako komentarišete to što ni u hrvatskim, a ni u crnogorskim medijima, koji su tada pravili tiraž zahvaljujući upravo toj temi, nigdje to nije spomenuto? Kolegama sam u jednom trenutku rekao da im se divim na koje grane su doveli novinarstvo, jer zajedno sjedimo u istoj sudnici, slušamo isti proces. Ja drugi dan kad čitam njihove tekstove imam dojam kao da su oni pratili suđenje negdje u Zanzibaru, a ja pratio ovo ovdje. Dakle, to su tekstovi koje očito neko naručio. Da se piše jedna istina koja se u sudnici nije dogodila. Jer isto tako, znate, Kneževića kad je pitala sutkinja: dobro, a kako, otkud vama saznanja o kojima govorite? On je rekao: pa znate, ja sam to sam zaključio na temelju svog mišljenja i na temelju toga što mi je netko rekao da je negdje čuo. Ovo su vam doslovni citati. Da li takav čovjek u tako ozbiljnom sudskom postupku može biti vjerodostojan svjedok? Ne. On je tamo držao jednu političku predstavu u čije ime i za čiji račun, to zna samo gospodin Knežević. U međuvremenu je Knežević mene bio tužio za klevetu. Izgubio je te sudske postupke.
To isto nije nigdje objavljeno u mediji. A zbog čega? Pa on je mene, dakle ja sam pisao o tome da je bio pod istragom zbog šverca cigareta, što sam vam rekao. Pisao sam da je povezan, da je bio umješan u aferu Hipo, odnosno da je imao tajni memorandum i ugovor sa Hipo grupom za istarske projekte Hipo grupe vrijedne milijardu kuna i da je posljedično sudjelovao u pranju novca u aferi Hipo. Za te navode je Knežević mene tužio za klevetu.